I gdje ste dobri, ja sam Miloš YX2. Danas ću da vam pokažem kako da otpremite neki video na vaš YouTube kanal. Znači imate spreman video, a ne znate kako da ga otpremite. Danas ću ja to da vam pokažem. Prvo što je potrebno jeste da uđete u bilo koji pretraživač. Nije baš bilo koji, uđite recimo u Chrome. To je recimo moj pretraživač. I nakon toga kad ste ušli u vaš pretraživač, uđite u YouTube. Nakon što ste ušli u YouTube, onda kad ste ušli u YouTube, imat ćete gore u uglu gdje se pretražuje, znači imate ovdje gdje se pretražuje mikrofon, tastatura, ovdje imate kameru na kojoj piše napravi. Tu kliknite i kliknite ovo gdje piše otpremi video ili novi video, kako god. I kada to kliknete, otvorit će vam se ovaj prozor. Kod vas neće biti nijedan video, ali kao što vidite kod mene imaju videi. Nakon toga, kad ste ušli tu, kliknite ovdje u stavku gdje piše napravite. I onda otpremite video snimke. Nakon toga će vam se ovo otvoriti i kliknite izaberite datoteke. Nakon toga vi svi znate gdje ste stavili vaš video, u kojim datotekama, recimo u video zapisima, dokumentima. Gdje ste stavili taj video, kliknite na video i kliknite na otvori. I zavisi u kojoj ste datoteku koliko treba da kliknete otvori. Nakon toga potrebno je da ukucate naslov videa. Kod vas će biti vjerovatno ime stavke videa. Kao što možete vidjeti, ovdje ima mnogo stvari koje treba da ukucate, ali prvo što je potrebno da ukucate jeste ime stavke videa. Kako hoćete da vam se zove video na YouTube. Recimo evo ja ću ukucati primjer. Nakon toga što sam ukucao naslov, ako hoćete nešto da stavite u opis videa, samo isto ukucate, znači kliknete na to i ukucate, evo ja ću opet primjer. Ako hoćete da ako imate neku sličicu da objavite, to je thumbnail na vašem videu, to možete da stavite. Evo recimo ja hoću da stavim jedan thumbnail. Znate gdje ste stavili sliku koju ste napravili, znate gdje ste stavili koji od ovoga. Evo ja sam to stavio u slike i idem na sačuvane slike. Otvorim. Pardon, ja ne idem na sačuvane snimke, ja idem na snimci kamere zato što je ta slika i snimak kamere. A recimo ako ste i vi slavi u slike, idite na sačuvane slike. Ja otvorim. I ovdje ima ime projekta od te slike. Otvorim, stavim otvori. I nakon toga ovdje će se pojaviti slika thumbnaila. Onda ako hoćete da stavite vaš video u neku playlistu i idete na izaberite i recimo ako nemate ni jednu playlistu, idite na nova playlista. Kao na primjer to je to kod mene. Ukucam ime playliste, recimo primjer. I stavim da to bude javno. I idem na napravi. Nakon što sam kliknuo napravi, išao sam na playliste i pisalo je playlista primjer. Nakon što ste stavili otpremljenu sliku, trebate da scrollujete dolje. Kad ste dolje scrollovali, ovdje piše da li je video za djecu ili nije. Evo recimo ja ću staviti da, namijenjen je djeci. Nakon toga što sam ja kliknuo, idem još dole. I više nema prozora, znači kliknem na ovdje gdje piše dalje. Nakon toga ovdje piše provjere. Provjerit ćemo da li je video ima problema koji mogu da ograniče vidljivost i imat će priliku da uklone te probleme pre objavljivanja. Tako da morate paziti da je video primjeren,
Ako ste vi stavili da je primjeren, onda mora biti primjeren. Ako ste vi stavili da je primjeren, a nije primjeren video, onda će vam YouTube ukloniti taj video. Onda kliknite dolje dalje. Nakon toga, kliknite da li video želi da bude javan. Pošto želite da objavite video na YouTube, vjerovatno želi da bude javan. Tako da ja ću kliknuti javan. Nakon toga, ako hoćete da izaberete datum kad video postaje javan, to možete, ali sumnjam da toliko javi radi, tako da ja to neću i kliknut ću na objavi. Nakon toga ovdje će biti jedan pravouglavnik gdje će pisati otprema se pa 0%. Znači ne može odmah video se objavi na YouTube, treba nekoliko vremena. I recimo dolje će pisati koliko treba vremena i ime vašega videa. Ime, ako ste ukucali kako ime. Znači, to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, stavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu. Molim vas, podržite moj kanal, lajkujte ga, šerujte ga, subscribeujte se. Hvala vam na ovoj podršci, a mi se vidimo u sljedećem videu. A do tada uživajte mi i čao.